Ovo je Ema, dobro poznato, simpatično lice u zlatnom cekinu, jedna od prvih korisnica novog uređaja za stohastičko rezonancijsku terapiju. Ema boli od cerebralne paralize i Ema ne može hodati za sad, hoda samo uz pridržavanje i čisto na prstima. Nakon jedne seanse na ovom stroju smo uspjeli spustiti pete na podlogu, što je jako velik napredak za Emu i za nas. Ovako je to izgledalo prije terapije na SRT Ceptor uređaju, a ovako tijekom nekoliko razina rehabilitacije. Pogledajte koljena, pogledajte posturu, više nije savijena Ema, nego je polako se ispravlja, koljena su ravna, stopala su dolje. Puno se još treba raditi, ali će se nešto napraviti sve. Dakle, u običnim uvjetima bi bilo nemoguće da Ema spusti stopa, odnosno pet. Tako je, ne bi bilo moguće. Pokušali smo sve živo što je naša moć i nismo još uspjeli dobiti da Ema spusti stopala, a na ovo stroje je spustila nakon prvog puta. Veliki su to iskoraci u dugogodišnjem procesu rehabilitacije ovakvih pacijenata, no i brojnih drugih, jer je spektar poteškoća i oštećenja u kojima ovaj uređaj pomaže doista širok. Vidimo, znači, više grana medicine od neurologije, ortopedije, pedijatrije i nekakva simptomatika koja nije nigdje smještena od to. Znači, ako uzmemo, na primjer, uzet ćemo pedijatriju, pošto je poliklinika za rad s djecom, i tu nas ima ponuđeno, znači, ključni nekakvi problemi današnjice, ADHD, znači taj ili autizam, ili cerebralna paraliza, senzorni trening. SRT Ceptor uređaj pomaže i osobama s neurološkim problemima, tjelesnim oštećenjima, bolovima. Njegova je nabavka kruna rada ove ustanove koja više od dva desetljeća uspješno provodi multidisciplinarnu rehabilitaciju svih vrsta oštećenja kod djece. Bogu hvala, mogu reći samo i dobrim ljudima koji su pomogli da se ovako nešto pokrene u ovoj ustanovi. U nedjelju je prošlo jedno desetak pacijenata, svi su bili oduševljeni i našim djelatnicima je ovo jedna novost, nadopuna ovom njihovom radu. Dio nabavke ovog uređaja osigurala je upravo donacija iz Njemačke, dio lokalni donatori, a dio će ići iz vlastite cekinove blagajne. Naš rad prati jedan fizioterapeut iz Heidelberga već 24 godine. Od početka on je došao kao volonter ovdje 3 mjeseca rad da bi pokazao našim fizioterapeutima kako se radi s djecom. Programe Njemačke pokušao je uvesti u naš rad i on nam je sugerirao da bi bilo dobro nadopuniti ovaj rad ovim strojem i on je to i dovezao, on je to i instalirao, obučio naše fizioterapeute. U Zlatni Cekin danas na rehabilitaciju dolaze djeca ne samo s područja županije, nego i cijele Slavonije, no i puno šire. Iskustva korisnika najbolje govore koliko je ovakav pristup svakoj dijagnozi važan. Dolazimo iz županije evo, 2 puta tjedno u Brod ovdje, pošto kod nas nema ništa specijalizirano, ajmo reći u gradu, nema baš ni u okolici, ajmo reći, pa evo već on je već tu dugo od svoje godinu i po dana mijenjuje terapeute i tako te vježbe. Pa ok, vidi se neki pomak je to. Dobro mu dolazi i ovaj vrtić po posebnom programu, ajmo reći. Dosta se socijalizirao uz svoje društvo i tako. Znači mi jako puno zbog toga što moja mala Kristina Vuković ima cerebralnu paralizu i tu je jako puno pomoglo. Šteta samo što je jedna ovakva ustanova. Jer jako mnogo dolaze, vidim tablica iz Osijeka, čuo sam čak da je iz Zadra došla neka obitelj, iznajmila kuću. To bi baš ovako bi trebalo nešto napraviti. S novim uređajem u Zlatnom Cekinu vjeruju kako će rezultati liječenja kod nekih dijagnoza poput cerebralne paralize od sada biti još puno brži i bolji.